Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Zagrepčane je rano jutros probudio snažan potres. Rušili su se dijelovi zgrada, urušile crkve, uništeni su brojni automobili, a ima i ozlijeđenih. Kako se Hrvatska nosi s trenutno dvije krize? Pita mog večerašnjeg gosta, splitsko-dalmatinskog župana, gospodina Blaženka Bobana. Dobra večer i dobro mi došli. Dobro večer vama i svim gledateljima TV Jadrana. Pratili ste cijelu situaciju svih ovih dana, uključeni ste direktno u nju, a jutro su nas šokirale snimke iz Zagreba. Da, uistinu, ja sam najranije jutros kad sam ustao, tamo sam spremao za ići u krizni stožer civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije, zatekla me ta vijest. Ja želim poručiti Zagrepčanima, držite se ljudi, bit će sve dobro. Mi smo poslali, čuo sam se u dva navrata sa kriznim stožerom grada Zagreba, i poslali smo već tijekom jutra jednu ekipu iz Hrvatske gorske službe spašavanja za potragu. Pet njih je otišlo sa svom opremom, a ovdje u pripravnosti smo stavili u dogovoru sa rektorom Splitskog sveučilišta pet inženjera sa građevinskog fakulteta, odnosno profesora statike, u pripravnost u slučaju potrebe, jer je to bilo u dogovoru mene i kriznog stožera grada Zagreba. Želim poručiti da i u ovim vremenima, kada imamo evo dvije uistinu velike krize, treba biti u sebi imati optimizma, imati vedrine. I treba iznad svega poštivati upute onih koji su ovog trenutka za to zaduženi, a to je nacionalni krizni stožer. Naravno, veseli, bez obzira na tragediju koja se dogodila i danas Zagrepčanima i ove dane cijelom svijetu, pa i tako i našoj Hrvatskoj, veseli čovjeka kada građanima uljevaju povjerenje rukovodeći ljudi na čelu države, ali iznad svega ljudi koji vode ove operacije, a pritom misli na nacionalni stožer civilne zaštite. Moramo večeras uliti povjerenje građanima zapravo i po pitanju ovog potresa. Što da se to dogodi gradu Split, odnosno Splitsko-dalmatinskoj županiji? Jesmo li spremni za jednu ovakvu katastrofu, za ovakvu situaciju? Prije svega moram pojasniti, na području Hrvatske imamo tri trusna područja. To je područje grada Dubrovnika, šire područje grada Dubrovnika, šire područje grada Zagreba i šire područje grada Rijeke. Grad Split nije u tom trusnom području prve kategorije, ali nikada ne reci nikada. Uistinu naše službe već dugi niz godina se opremaju, počevši od Hrvatske gorske službe spašavanja koju su zatražili pomoć danas i Zagrepčani sa svojim istražnim timovima, zatim naši vatrogasci koji su se već u više navrata dokazali i pokazali uistinu kao vrsni ljudi u rješavanju takvih problema. I mislim da potres je teško, ovisi koja je jačina potresa, ovisi koje je područje zahvatilo, da li je to maksimalno urbanizirano područje ili manje urbanizirano područje. O nizu segmenata ovisi, ali mislim da su naše službe dosta pripravne, no potres i teško je zaista ovoga časa reći. A čuli smo danas puno puta, ne može se zapravo potres predvidjeti, pa evo, to je stvara jedan dodatan problem. Možemo samo biti spremni ukoliko se to dogodi. Niti se može predvidjeti ni vrijeme, ni jačina, to je najveći problem pokraj takvog događanja. No, bitno je biti uvijek spreman, ali iznad svega je bitno je vršiti edukaciju građana, kako u takvom trenutku se postaviti i što je građanima zaraditi u takvim trenucima. Župane, idu nam od sutra i nove mjere. Moramo se odmah na početku dotaknuti njih, pa ćemo ići i do dva grada, grada Solina i grada Trogira, da vidimo kakvo je stanje u tim gradovima, što oni pripremaju za svoje poduzetnike, svoje građane. Dakle, od sutra se zatvaraju tržnice i objekti na tržnicama, ali ono što je još značajnije za sve nas, zabranjuje se napuštanje mjesta prebivališta. Što to sad zapravo znači? Mogu li ja kao građanka Solina doći u Split na posao? Pa ukoliko radite u nekim od ustanova koji su obvezni raditi, mislim tu na zdravstvene djelatnike, ukoliko radite u trgovini, ukoliko radite za bilo koju djelatnost koja po prethodnoj odluci trebaju i dalje raditi, možete dobiti propusnicu i možete putovati, a oni koji nisu obuhvaćeni, a to je najveći dio građana, oni ne mogu iz mjesta prebivališta u neki drugi, jednostavno ne mogu iz grada u grad.
Svi oni koji večera se sad pitaju što je s njima, zapravo koji su kategoriji, kako će doći do mjesta gdje rade, ukoliko rade još uvijek. Dakle, pitanje je kome se obratiti, na koji način, tko za njih treba zatražiti dozvolu? Za njih treba zatražiti dozvolu njihov poslodavac i to zatvara, i dozvolu traži od kriznog stožera Splitsko-dalmatinske županije. Vrlo jasno, vrlo konkretno, idemo do grada Solina. Na telefonskoj liniji treba nam biti gradonačelnik grada Solina, gospodin Dalibor Ninčević. Čujemo li se? Čujemo. Dobra vam večer. Da čujemo kakvo je stanje ovih dana u gradu Solinu. Vidjeli smo i zabrana okupljanja na ulicama, na javnim mjestima. Okupljaju li se još uvijek građani i parkovi su zatvoreni? Ma evo, prije svega pozdravljam župana i sve gledatelje televizije Jadran i dozvolite mi isto tako na početku da kao gradonačelnik u ime svih građana Solina izreknem i riječi podrške i potpore svim stanovnicima grada Zagreba koji su pogođeni ovim katastrofalnim potresom. S vama smo u mislima i naravno ako bude potrebno grad Solina, vjerujem i sugrađani će se rado odazvati pomoći sugrađanima, građanima grada Zagreba. Pripremamo se kao i svi drugi gradovi, slijedimo upute Nacionalnog stožera civilne zaštite, provodimo odluke, posebno smo bili koncentrirani ovih dana na provođenje odluka vezano za ograničavanje društvenih okupljanja, rada trgovina, uslužnih djelatnosti, odluke o stavljanju izvan uporabe dječjih igrališta i otvorenih sportskih igrališta. Stožer grada Solina svakodnevno zasjeda. Oformili smo 3 operativna tima sastavljena od komunalnog redarstva, prometnog redarstva, zajedno sa vatrogascima koji u suradnji sa policijskim službenicima prate provođenje ovih mjera. Moram pohvaliti sugrađane da se vrlo dobro i disciplinirano pridržavaju ovih mjera. Bilo je pojedinačnih ekscesa, posebno jučer dok je bilo lijepo vrijeme, međutim, evo, nakon upozorenja, jučer u kasnim popodnevnim satima i danas gotovo da svi sugrađani poštuju ove mjere i radi njih samih, a i radi zajednice općenito. Gospodine Ninčević, uputa Stožera civilne zaštite grada Solina je da nema odlaska liječniku bez prethodnog telefonskog poziva. O čemu se radi? Pa evo, to je isto tako jedna od mjera, odnosno uputa i Nacionalnog stožera i Stožera civilne zaštite naše županije, a evo, župan će reći, otvoren je i broj telefona gdje se mogu svi sugrađani javiti direktno koji sumnjaju ili imaju simptome eventualno koronavirusa, da se mogu javiti direktno i dobiti sve potrebne informacije. Znači, nema potrebe da sugrađani bez neke prijeke potrebe idu na hitnu pomoć ili u dom zdravlja, na taj način samo potencijalno izazivaju mogućnost dodira sa zaraženim osobama. Donijeli ste i nekoliko odluka za pomoć građanima i poduzetnicima. O kakvim se mjerama radi i koliko vrijednim? Pa često puta ističemo i ono i najvažnije zapravo da je ova situacija prije svega ugroza života i zdravlja ljudi i na nju se trebamo koncentrirati. I sve naše snage i sve naše nastojanja na svim nivoima trebaju prije svega biti usmjereni u tom pravcu. No ne možemo isključiti ni oni drugi aspekt, a to je sasvim sigurno da će ova situacija već sada i ukoliko potraje imati itekako negativne konotacije prije svega na i građane i poduzetnike, male, srednje, velike gospodarstvenike, naravno i na proračune jedinica lokalne samouprave pa i na cijelu državu. U tom kontekstu kako bi bar malo olakšali tu ekonomsku situaciju našim sugrađanima, poduzetnicima, donijeli smo nekoliko mjera već sada i pripremamo neke nove mjere. Donijeli smo odluku o odgađanju plaćanja komunalne naknade na 3 mjeseca. Donio sam isto tako odluku, odnosno preporuku dječjim vrtićima o oslobađanju plaćanja participacije roditelja za polovicu mjeseca ožujka, travanj, svibanj i naravno koliko bude i u buduće. Isto tako razgovaramo sa vlasnicima privatnih vrtića jer nama su sva djeca jednako vrijedna i jednako važna, ali očekujemo isto tako malo, da tako kažem, da podmetnu leđa i vlasnici privatnih vrtića jer oni nisu baš u istoj kategoriji kao i ovi gradski vrtići. I reći ću još jednu stvar koju ću sutra predložiti. Mi u proračunu grada Solina imamo osigurano 700.000 kuna za poticanje i razvoj poduzetništva i zapravo predložit ću i dati nalog da se izradi kvalitetne mjere i da se ta sredstva, ako bude trebalo još više, ulože upravo u ove poduzetnike i ove grane poduzetništva koji su najviše sada pogođene ovom krizom uzrokovane
ovim virusom. Evo, na taj način vidjet ćemo, razradit ćemo mjere i na taj način želimo svim poduzetnicima s područja našeg grada koji najviše osjećaju teret ove krize, zapravo da im grad s ovim vjerovatno nekim jednokratnim pomoćima pomogne u prevladavanju te krize. Gospodine Ninčeviću, hvala lijepa na uključenju u emisiju. Hvala i vama. Župane, od jučer je zabranjeno, odnosno strogo ograničeno zadržavanje na ulicama, drugim javnim mjestima. Rezultat je to nepoštovanja mjera koje su bile do sada. Što se zapravo događa ovih dana? Čuli smo i gradonačelnika Solina, nije se to baš doživljavalo, ali nekako evo danas vidimo da su ipak ljudi došli k sebi i da su osvijestili da trebaju ostati kod kuće. Što za one neodgovorne koji ipak budu izlazili na ulice? Naš županijski krizni stožer gotovo svakodnevno ima izjavu za medije ili konferencije za tisak na kojima govorimo o aktualnostima, ali nijedna nije prošla ta izjava za medije da ja nisam apelirao i obraćao građanima da su oni primarni u rješavanju ovog problema. Ja, vi, svaki građan, uzalud trud institucijama, uzalud trud zdravstvenom osoblju, ljudi 24 sata rade, dežuraju i s naših zavoda za javno zdravstvo, epidemiolozi, sanitarni inspektori, policajci, uzalud je to sve. Ukoliko mi nismo svjesni da 90% problema se može riješiti našim pridržavanjem svih uputa nacionalnog stožera. Ali Žnjan je bio pun, Marijan je bio pun, Marijan je sad zatvoren. Što ukoliko i dalje bude onih rekreativaca po Žnjanu, što će policija s njima upozoriti ih, naplatiti im kaznu, sankcionirati na koji način? I reći ću, ljudi dragi, ako vam baš vaš život nije mio, vodite računa o svojoj djeci, o svom ocu, svojoj majci, svom susjedu, prijatelju. Nemoj to raditi. Ostani u kući. Pa nije, ja znam da nije jednostavno, poglavito mlađim osobama, sada 14 dana biti u kući ili koliko bude trebalo. Ali to je spas ne samo te osobe, nego njegovih bližnjih, njegova grada, njegove županije i na početku i na koncu to je spas hrvatskog naroda u ovoj situaciji. O tome moramo voditi računa i to ozbiljno shvatiti. Nema dovoljno policajaca, zasigurno, da bi mogli sve to iskontrolirati. Imaju oni drugih obveza i kontroliranje prometa i kontroliranje onih koji su u samoizolaciji i kontroliranje niz drugih aktivnosti. Kad bi moralo svako od nas pojedinačno voditi računa da li se pridržavamo uputa, onda bi uistinu to bilo neprimjereno, a ja sam... Mi, svi gradonačelnici naše Splitsko-dalmatinske županije i ja imamo jednu WhatsApp grupu koju komuniciramo svakodnevno za sve odluke koje dolaze iz nacionalnog stožera, ali komuniciramo za ono što mi osjećamo ovoga časa na terenu i na taj način smo se dogovorili da angažiraju i komunalne redare u svojim lokalnim zajednicama, upravo ovako kako je Dalibor ovog časa rekao da je u Solinu napravio. Zahvaljujem svim gradonačelnicima i načelnicima koji su na taj način postupili i olakšali i institucijama, a iznad svega policijske upravi Splitsko-dalmatinske županije u provođenju tih mjera. Nije svrha kažnjavanje radi financijske naplate. Svrha je kažnjavanje zaštita same osobe, njega, njegovih bližnjih i svih nas. Ali morat će se ići u kažnjavanje? Apsolutno, naravno. Jako veliki broj ih je već kažnjen na području Splitsko-dalmatinske županije. Evo, za dva dana uistinu je unatoč svim ovim problemima lijepo vidjeti da se ljudi pridržavaju uputa, jer očito su shvatili da je to pokucalo i na njihova vrata. Trenutno je 10 zaraženih u Splitsko-dalmatinskoj županiji, ali moguće da će u narednim danima ta brojka rasti. Koliko je testova zapravo poslano na analizu? Pa gotovo je sigurno da će ta brojka rasti. Trenutno od svih što su analizirani, 10 je na području Splitsko-dalmatinske županije. Gore se nalazi još 20 nalaza za pregled. Vjerojatno danas uzrokovano ovim potresom u Zagrebu su neki neki nalazi malo i odgođeni, ali ja se nadam da ćemo sutra tijekom dana dobiti nalaze i za te osobe koje su gore. I gotovo je sigurno da će to rasti, ali onoliko koliko mi budemo se pridržavali svih uputa nacionalnog stožera, toliko će taj rast biti usporen i samim time dati do daha zdravstvenom osoblju. Gradonačelnik Solina je spomenuo ambulante
u primarnoj zaštiti na Mertu, ako to moramo ovdje reći, one od jučer rade dvije ambulante u primarnoj zaštiti za preglede vezano za građane koji osjećaju nekakve respiratorne probleme. Međutim, tijekom dana današnjega u tom ambulantu, razgovarao sam sa ravnateljem doma zdravlja, bile su 33 osobe. Od te 33 osobe, pazite ovo, samo dvije trebalo zatražiti pomoć specijaliste, infektiologa, a 31 osoba je otpuštena jer je samo prehlađena, jer je samo, ne znam, nekakvi simptomi koji nemaju veze sa ovim virusom. Nije to potrebno zagušivati na taj način sustav. Potrebno je zvati telefonski broj, savjetovati se preko telefona i na taj način osloboditi zdravstvene djelatnike, ali i ne zagušivati sami prostor u ambulantama. Idemo sada do grada Trogira. Tamo je gradonačelnik Ante Bilić. Čujemo li se, gospodine Biliću? Čujemo, pozdrav. Pozdrav i vama. Kakvo je stanje u gradu Trogiru? Lijepo vrijeme. Vjerujem da je protekli dana izmamilo i brojne Trogirane na ulice, trgove. Međutim, kao što smo i večeras čuli, nadam se da i Trogirane dolaze svijesti. Pa evo, prvo bih iskoristio priliku da pozdravim gledatelje TV Jadrana, moje Trogirke i Trogirane i naravno našeg župana gospodina Bobana. Isto bih tako iskoristio priliku da iskažem potporu svoje osobno ime i ime svih svojih sugrađana gradu Zagrebu. Pa evo, posljednjih dana u Trogiru moram reći da evo, zadnja 2-3 dana se stvarno građani pridržavaju, uveli smo patrole i sad u sukladno naputku županije, znači komunalnog prometnog redarstva, javne vatrogasne postrojbe i policije i osobno obilazim teren i stvarno nema okupljanja građana, nema biti nikoga po cesti, bude nešto ispred ljekarne, ispred dućana, ali sve ostalo je za sad pod kontrolom. Evo, zahvalio bi svojim sugrađanima što su napokon ozbiljno shvatili mjere koje se svi moramo pridržavati, ostati kući kako bi zaštitili ono što je naše najvažnije, a to je sigurno zdravlje naših sugrađana i svih nas skupa. Vidjeli smo proteklih dana da unatoč zabrani neki ugostiteljski objekti su na području i Splitsko-dalmatinske županije, ali zapravo i cijele Hrvatske radili. Je li takvi slučajeva bilo u gradu Trogiru? Pa moram reći da ne znam za takve slučajeve, da je policija odmah od prvog dana izašla ujutro od dana zabrane na teren i stvarno niko nije radio i evo, pridržavaju se ugostiteljski objekti. Toga i nema građana koji bi išli u ugostiteljske objekte i moram evo još jedan put pohvaliti svoje sugrađane koji jako dobro poštuju sve ove mjere i samo se evo nadamo da će što prije se zaustaviti epidemija i da ćemo nastaviti normalno živjeti. Kakve mjere pripremate za vaše poduzetnike, za sugrađane koje će pogoditi definitivno ova mjera koja traje 30 dana, možda i duže? Pa evo, mi smo već prošli tjedan imali jedan sastanak i predsjednika gradskog vijeća i svih klubova vijećnika koji su zastupljeni u gradskom vijeću, znači HDZ-a i SDP-a, i donijeli smo neke konkretne zaključke na kojima smo već, znači, oslobađamo od zakupa javnoprovodnih površina sve ugostitelje, isto tako od zakupa gradskih prostora, sve one koji su najma, koji trenutno ne mogu raditi. Sigurno da će ovo biti jedan veći udar i na sam gradski proračun, te smo zaustavili sve one investicije koje trenutno nisu nužne kako bi nam naravno što više sredstava ostalo za prebroditi ovu krizu. Isto tako smo odlučili našim sugrađanima pomoći, odnosno za vrijeme dok vrtići ne rade neće se plaćati ova participacija koju roditelji moraju raditi. I ono na čemu trenutno radimo je da organiziramo da grad u ovim uvjetima normalno funkcionira, pogotovo ove službe komunalne, znači da imamo i pometanje grada za javnu rasvjetu, prikupljanje otpada, na to smo trenutno najviše koncentrirani. Koji će se to projekti naći na čekanju, da tako kažemo, za vrijeme ove krize i čekati neka bolja vremena? Pa, uglavnom, većina projekata, osim onih koji su već u visokom stupnju realizacije i koji ne možemo zaustaviti, koji su nužni za funkcioniranje grada, prvenstveno mislim na sanaciju našeg odlagališta otpada u Planome, koje isto tako ima i sufinanciranje od Fonda za zaštitu okoliša, dovršetak novog dječjeg vrtića u Planome. Imamo jednu raskopanu cestu, ulicu Pudra Gulina, koja jednostavno moramo je završiti jer je bila bi opasno da sad prekinemo, i dovršetak reciklažnog dvorišta. Sve ostalo šta nije nužno, šta nije vezano za samo funkcioniranje grada smo trenutno stavili na čekanje dok ne vidimo kakva će uopće kriza biti, jer znamo koliko svi skupa u Dalmaciji ovisimo u turizmu i koji će ovo biti udar na proračun.
I evo samo za kraj pitanje, čuli smo dakle od sutra se zatvaraju tržnice i svi objekti na tržnicama, koliko će to pogoditi Trogirane i grad Trogir? Pa dobro, već i ovih dana nije bilo veći broj kupaca, mi smo razmišljali, ali nismo htjeli, željeli bez uputa nacionalnog stožera postupati, da se zatvore i tržnice, sigurno da ima dovoljno dućana i trgovina sa hranom koje radi, da to neće utjecati, da ćemo moći preživiti. Čekamo još konkretnu odluku u ovoj mjeri zabrane prometovanja između gradova i na koji način će se ona provodi, da se i tome možemo prilagoditi, to ono što i da postupamo sve što nam dolaze upute od nacionalnog centra. Ono što je bitno da smo osigurali dostavu hrane za potrebite putem Crvenog križa, znači da sve starije i one koji ne mogu ići u dućan, svi brojevi su objavljeni na našim web stranicama, pogotovo za naša dva otoka, Drvenik Veliki i Mali, gdje je veći broj starijeg stanovništva, tako da nadamo se da ćemo izgurati ovu krizu i sigurno da je Trogir i cijela Dalmacija i Hrvatska, stari smo preko 2000 godina, bilo je teških razdoblja, ali iz ovoga ćemo izaći. Ja se nadam svi zajedno još jači. Hvala lijepa na ovom javljanju. Hvala i vama i pozdrav još jednom. Župane, čuli smo dakle dva otoka, Drvenik Veliki, Drvenik Mali. Što je s našim splitsko-dalmatinskim otocima? Dakle, koliko je bilo onih koji su ovih dana prometovali put otoka? Krenuli su na neki način u izolaciju na otoke. Sad je to s ovom odlukom od sutra zaustavljeno. Kako očekujete vi da će funkcionirati taj jedrolinijski promet i evo, međugradski promet? To je zaustavljeno ne samo odluku koja će stupiti na snagu u noćas, nego je zaustavljeno odlukom koja je još od prekjučer, čini mi se, stupila na snagu, a to je da na otoke će prometovati samo roba, odnosno ono što je potrebno za opskrbu otoka. A sad će se svi moći vratiti putovati, koji imaju prebivalište na otoku. I da mogu putovati samo oni koji imaju prebivalište na otoku, svi drugi nisu mogli putovati ni već dva dana. I ljudi i tu, ja razumijem da čovjek računa, ja ću ići u svoju vikendicu pa ću tamo biti izoliran. Međutim, moramo znati da na otocima nemamo toliko, kvalitetna jeste, ali nema kvantitativno toliko sposobnosti zdravstvenog osoblja da odrade te poslove za sve one koji dođu na otok. I da je, multiplicira se problem ukoliko se takav slučaj, ne daj Bože, dogodi na otoku, onda je zaista i zdravstvenom sektoru, ali i transportnom i svemu multiplicira problem ako se to dogodilo na otoku. Zato je građani moraju shvatiti da je bolje biti u sredinama u kojim na neki način si bliže zdravstvenom osoblju osposobljenom za ovu vrstu borbe. Što sad s onima koji su protekli danas sa prebivalištem u Splitu otišli, na primjer, na Hvar, na Vis, u svoju vikendicu? Trebali su oni vratiti u mjesto prebivališta ili slobodno mogu ostati na otoku? A mi smo to postali upit nacionalnom stožeru da nam upravo o tom pitanju odgovore i očekujemo odgovor da ćemo sutra tijekom dana, očekivali smo i danas, ali evo s obzirom na novu nastalu situaciju u Zagrebu vjerojatno nismo mogli danas dobiti odgovor, ali dobit ćemo odgovor što će biti sa građanima koji su na otoku, a da nemaju mjesto prebivališta na otoku. Bolnica Križine spremna je za prihvat bolesnika. Čuli smo i ambulanta na Mertojaku je prilagođena ovoj situaciji. Što je sa Spaladium arenom? Vidjeli smo slike Zagrebačke arene. Je li se i naša splitska priprema za isti scenarij? Dakle, što se tiče bolnice Križine, ona je spremna. Već od sutra će biti tamo svi novi pacijenti prebačeni vezano za ove bolesti, odnosno oni već jesu u jednom dijelu Križine, ali bit će u tom odjelu. Ima gotovo 400 kreveta, ima 79 respiratora. A što se tiče, ne da Bog da trebala i Spaladium arena, Crveni križ sutra će već je doveo, a sutra će početi montirati krevete. Ima negdje oko 110 prostorija manjih u kojih se mogu montirati kreveti. Ima mala dvorana koja ima 1000 kvadrata i velika dvorana od 4000 kvadrata. Ukupni kapacitet će biti negdje oko 1200 kreveta u Spaladium areni. Ona od sutra kreće u montažu kreveta, no ja se iskreno nadam da nećemo doći u tu fazu, da će već kao tercijalna faza biti da nam je potrebna i Spaladium arena. Što je s hotelom Dujlovo? On i dalje ostaje kao karantena? On je dalje kao karantena. Trenutno je sada se nalazi tamo 56 ljudi. Od toga moram reći da su tri vozača, jer imamo novu vrstu karantene. To su vozači koji prevoze robu
koji se zateknu ovdje, oni prenoće dok se roba iskrca ili transportira na neko drugo mjesto. Sutra dan opet poslije prenoćišta iz karantene idu u kamion i odlaze ili u trenutku kada se iz njihova kamiona roba iskrcala ili se zatekla u transportu ovdje. Dakle, ukupno ih je 56. Očekujemo da u utorak prva i to najveća grupa, ona još već smo zaboravili, Marka Pola napusti karantenu, a zatim dva dana iza toga i oni škverani što su bili na prijavnom radu u Italiji, i tada će biti puno lakše. No, imamo mi kapaciteta u karanteni, a moramo te kapacitete čuvati sada za ovu novu mjeru, to je za vozače koji u karanteni provedu dan, eventualno dva najviše. Koliko se često kontrolira osobe u samoizolaciji? Imate li te informacije koliko ih je trenutno na području Splitsko-dalmatinske županije? Vidjeli smo dakle i kako ih u ljekarnama evidentiraju, dakle preko OIB-a znaju je li osoba doista treba ili ne treba biti u samoizolaciji, dakle može i se detektirati ukoliko izlaze, ali na primjer evo samo u ljekarnu za sada, ukoliko te osobe idu u dućan, ne mogu ih pronaći, detektirati. Može ih policija detektirati, može ih pronaći, policija ima popise svih onih koji su na području Splitsko-dalmatinske županije u samoizolaciji i znaju to. Međutim, treba biti iskren i pošten da i mi, susjedi i građani, znamo najbolje tko je u našem susjedstvu u samoizolaciji. Ponavljam još jednom, to ne znači, to je još uvijek zdrav čovjek. On nema još uvijek nikakvu dijagnozu i on još uvijek je apsolutno zdrav čovjek. On je iz nekih razloga u samoizolaciji jer je došao možda s nekog područja. Ali nismo sigurni ni da nema virus. Ali da ga neće dobiti, to nismo sigurni, naravno, ni za nikoga. Ali moram reći da policija provodi te mjere, da policija je na području Splitsko-dalmatinske županije samo u posljednjih tri danas ne i jučer nije čak imala nikakvu prijavu. Očito je došlo do svijesti takvih ljudi da se pridržavaju samoizolacije, ali u samom početku samoizoliranja policija, mislim, na području naše županije čak 27 prijava napravila. Vidjeli smo da se premijer testirao, njegov nalaz je bio negativan. Je li vas strah s obzirom na broj kontakata koji imate u danu, s obzirom da posjećujete i brojne ustanove, razgovarate svakodnevno? Pa pridržavam se tih mjera i ovih, evo, pridržavam se tih mjera i ovih ovdje i svakodnevno i u distanci i nema rukovanja, nema uvijek u svakoj potrebi imam i ovo i dezinfekcije, sve koji su potrebni. Ali Bože moj, na tom sam radnom mjestu i moram biti u kontaktu, ne samo ja, nego cijeli naš stožer civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije, i moramo raditi. Ja se nadam da, pridržavajući se, i to ću ponoviti po 100 puta, mjera koje donosi nacionalni stožer će puno lakše sve ovo skupa biti i svi ćemo skupa ovo puno lakše prebroditi. Nije ovdje u pitanju briga o samom sebi, nego briga o široj zajednici, i u ovom momentu i mi koji obnašamo odgovorne dužnosti moramo se toga pridržavati, jer na taj način vodimo brigu i o svim ljudima s kojima smo u kontaktu. Hoće li doći do zatvaranja Splitske zračne luke? Splitska zračna luka je i sada zatvorena za promet, za međunarodni promet, ona je otvorena samo za domaći promet, odnosno aviopromet Zagreb-Split. Hoće li doći i do tog prekida, s obzirom na sve ove mjere koje... Sad bi dobro trebalo protumačiti ovu mjeru, ovu novu koja je, evo, ja ne znam, još nije ni stupila na snagu, ali će tijekom večera sigurno stupiti na snagu, da nema migracija između gradova, po toj logici bi trebalo biti zatvoren zračni promet. Ali odluku donosi nacionalni stožer, ja ne bih želio tumačiti nešto u što nisam potpuno siguran. Svi smo nekako ovih dana usmjereni na ovaj zdravstveni dio, zdravstveni problem, međutim kad on završi svi ćemo se uhvatiti nekako gospodarstva, te gospodarske krize poduzetnika, građana koje će pogoditi ove brojne mjere, no o tom ćemo nešto više u nastavku emisije. Ostanite uz nas. Hvala.
Cesarstvo Forma svojim radom i kvalitetom postoji preko 20 godina na domaćem i stranom tržištu. Uvjerite se u našu kvalitetu. Posjetite našu web stranicu ili dođite osobno. Omiš, Zakučac 10a. Radno vrijeme svaki radni dan od 7.30 do 15.30. Subotom od 7.30 do 12 sati. Ključ ekspert Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert. Izrada ključa prema bravi. Adaptacija brave prema ključu. Prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master. Više brava na isti ključ. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag i dalje pratite emisiju Potešta. Sa mnom u društvu je župan Splitsko-dalmatinski, gospodin Blaženko Boban. Gospodine Bobane, planira li Splitsko-dalmatinska županija nekako pomoći svojim i građanima i poduzetnicima, ali i općinama? I na koji način? Najprije trebam pojasniti da najveći prihod u proračunu Splitsko-dalmatinske, ali tako i svih županija, je upravo prihod iz poreza na dohodak. Kako je Vlada Republike Hrvatske donijela ove 63 mjere vezano za pripomoć u gospodarstvu u nizu segmenata, a donijela ih je upravo iz tog financijske omotnice, poreza na dohodak, time samim i županije su najveći dionik podržavanja ovih gospodarskih mjera na području cijele Republike Hrvatske, pa tako i Splitsko-dalmatinska županija. Dakle, već iz tog segmenta je vidljivo da su županije najveći teret će podnijeti u svemu tome. Hoće li doći, da odmah se sad vratimo na taj početak, do rebalansa proračuna? U kojem roku, s obzirom da očito planirana sredstva neće doći? Sigurno će morati doći do rebalansa proračuna. Ono što, kako je Vlada Republike Hrvatske to zamislila, da bi ona u određenom periodu davala određene zajmove županijama za taj porez na dohodak, a onda kada to s odgodom krene, ako Bog da što prije to bolje, krene ponovno porez na dohodak, onda bi iz tih zajmova Vlada, odnosno Ministarstvo financija, ta sredstva zadržavala, jer bi jedan dio, kažem, kroz zajmove dala županija da bi mogla funkcionirati. Moram također reći da unatoč tome mi pripremamo mjere u tri segmenta. Jedan segment, ono što jeste uistinu naša županija, to je turizam, i pročelnik i dožupan Šošić i pročelnik Čogelja pripremaju određene mjere vezano za koncesije i naknade koncesija, kao i privatnim i malim iznajmljivačima. Drugi segment je ono što također mora nam biti primarno, ja bih rekao čak prvi, a to je poljoprivreda. To su OPG-ovci, to su ljudi koji će sutra biti prvi na udaru u proizvodnji hrane, a bit će nam najneophodnije. Prvo je ono što će nam to trebati, hrana i proizvodnja hrane, i pokušati upravo ovu situaciju promijeniti na način da, potičući OPG-ove, a poglavito u našem ruralnom dijelu, Sinjska krajina, Imotska krajina, Vrgoračka krajina, koja uistinu je do sada gotovo živjela od poljoprivrede i to kvalitetno radila, pokušamo i dodatno stimulirati kako bi se jednom riječu okrenuo trend. Pokušati koristiti domaće proizvode na neki način stavljajući sa strane uvoz. To nam je druga mjera koju ćemo pokušati raditi, i naravno u samom gospodarstvu mi ne možemo pomoći velikim gigantima, i budemo realni.
unutar našeg sustava iz Splitsko-dalmatinske županije. Naša financijska pomoć u tom segmentu njima gotovo pa ništa ne znači. Isto tako, razmišljali smo i jučer i neki dan smo imali konzultacije i sastanak na razini pročelnika i mene i kolega do župana. Računamo da tvrtke, obrti koji žive već 15, 20 i više godina vjerojatno i imaju nekakvu zalihu. Ali najteže će ovo pogoditi i teže spasti onim ljudima koji su tek krenuli u svijet poduzetništva, koji imaju i u konačnici kojima smo ih mi poticali da krenu u poduzetništvo i dali im imali poticanje mjere da krenu u poduzetništvo. A to su tvrtke, recimo, do godinu i pol dana, dvije stare, obrtništvo i malo poduzetništvo koje je staro, njima će trebati poseban oslonac u financijskom smislu i posebna potpora u tom segmentu. Na njih ćemo se posebno fokusirati, njima posebno pokušati pomoći, da, jer njima je najteže će biti preživjeti ovu situaciju. Što je s građanima? Mogu li se oni samo oslanjati na svoje gradove, svoje općine? Pa, će im prolongirati možda komunalnu naknadu? Mi nemamo komunalnu naknadu, to ubiru općine i gradovi na svojim područjima i oni iz tog sigurno mogu je osloboditi. A čuli smo već i u jednom i drugom primjeru i grada Solina i grada Trogira da su u tom smjeru krenuli i to je pohvalno, to je dobro. Ono što mi možemo prema građanima samo individualno, onima koji se uslijed ove krize ostaće obodvoj supružnika bez posla ili ne znam kako drugu nepogoda im se može dogoditi, mi možemo stati na spoganju za jednokratne pomoći. Grad Split je donio set mjera za pomoć građanima i poduzetnicima koji su pogođeni odlukom o zabrani rada. Efekt mjera paketa iznosi oko 150 milijuna kuna u iduća 3 mjeseca. Od sutra se može tražiti, ako se ne varam, i državna pomoć, dakle 3250 kuna po radniku. Mjere nisu savršene i sam ministar rada je to rekao, ali najbolje su za sada kakve mogu biti u ovom trenutku. Mogu li te mjere pomoći sačuvati radna mjesta? Vidjeli smo da vlada apelira da se ne daje otkaz radnicima u privatnom sektoru, međutim neki poslodavci su već krenuli i proteklog tjedna s otkazima i to velikim brojem otkaza. Ne samo da može pomoći, jer mi moramo shvatiti da uistinu svi moramo uzeti dio tereta na sebe, kako lokalne zajednice, tako regionalne. Naravno, vlada je to već i napravila, ali iznad svega i privatni sektor, tamo gdje je to moguće. Ponovit ću, imate tvrtki koji i obrta koji žive već 15, 20, 25 godina, pa nije vrag da ne može mjesec ili dva djelatnika zadržati na plaći, a da i do sadašnjeg svog minulog rada kojeg imao. Zbog toga je jako bitno. Drago mi je da je vlada donijela odluku da će ove poticajne mjere pripadati samo onima koji ne otpuštaju radnike. I na taj način se nadam da će i mnogi zadržati dobar dio radnika i neće ih otpuštati, odnosno neće davati otkaze, jer iskreno se nadam da neće ovo trajati vječnost, da će ovo proći, da ćemo svi skupa, jer nekim novim zamahom, nekim novim promišljanjima krenuti u novi razvoj Hrvatske. Ali čuli smo samog ministra zdravstva, dakle moramo se pripremiti na situaciju da neće trebati samo mjesec dana ili 30 dana na razdoblje koje su donesene ove mjere. On spominje 6. čak i 7. mjesec, s tim je debelo ugrožena turistička sezona. Mene je neki dan jedan hotelijer pitao tako otprilike: što mislite, župane, do kada će, ne mogu ja odgovoriti, do kada će trajati, vjerojatno ni struka, ni ministar ne može točno reći, ali sam rekao otprilike ovako, ako bi Bog dragi dao da bi to stalo negdje kroz 5. mjesec, da mislim da naša turistička sezona neće u konačnici u cijelosti propasti i da će nešto od nje i biti. Zašto to govorim? Zato što, vidimo, Italija, gotovo je, Grčka, Turska, bliskoistočne zemlje i tako gotovo je. Ako bi se u nas to dogodilo, da bi stalo to kroz 5. mjesec, ja se iskreno nadam da u last minutu mnogi iz Srednje Europe i Zapadne Europe će se odlučiti doći onda gdje je najbliži na more, a to je naš Jadran. I još ako ovo prebrodimo sa što manje rezova, što manje bolova, bola, da bi moglo biti nešto od naše turističke sezone,
Ja jesam uvijek vječiti optimista. Ja uvijek pokušavam gledati pozitivno u život, pa gledam i na to pozitivno i nadam se da će uistinu tako i biti. Možemo li se nadati onom najavljenom popustu za domaće goste? Pa evo, ministar turizma je tako i najavio. Ja se nadam da će to biti upravo onako kako je najavio. Možda kako vrijeme bude odmicalo i kako se ukaže prostor, a da ovo sve skupa što ranije stane, da će to biti čak i povoljnije. Sve ovisi o agencijama i rezervacijama koje će dolaziti ili neće dolaziti iz Europe. Župane, najavljeni su brojni projekti od strane Splitsko-dalmatinske županije da bi trebali krenuti u realizaciju. Kakvo je stanje s njima? Hoće li se sve zaustaviti ili će neki ipak ići? Pa teško mi je sada govoriti uistinu o svim tim projektima. Vi znate da je dobar dio projekata poput i prometne infrastrukture u infrastrukturi u okolici grada Splita, odnosno ulaze u Split, pa je tunel Kozjak i nadvožnjak na širini i zapadni ulaz u grad Split i istočni ulaz u grad Split, ispričavam se, i Mravince, TTS i nadvožnjak nad Omišem. Sve su to projekti koji su trebali do konca godine biti pokrenuti i financirani dijelom iz sredstava Europske unije, a dijelom iz vlastitih sredstava Hrvatskih cesta i resornog ministarstva. No, što će biti, koliko će ovo dugo potrajati, koliko će sada financijskih sredstava trebati i za sanaciju ovog nemilog potresa u Zagrebu. Sve to treba vidjeti, sve to vrijeme pred nama, no ovog časa je najbitnije sačuvati zdravlje, sačuvati prisebnost i sačuvati, reći ću i to, vedri duh onog što hrvatskom čovjeku nikada ne fali. Splitsko-dalmatinska županija osnivač je osnovnih i srednjih škola na području županije, osim grada Splita i grada Makarske. Nastava za sada dobro funkcionira online. Za sada se financira samo hladni pogon u školama, tako smo dobili uputu. Da, točno, čujemo djece malo šale u ovoj svemu da najbolje još funkcionira veliki odmor. No dobro, drago mi je da to dobro funkcionira i moj pročelnik me izvijestio, upravo danas je bio dežurni u kriznom stožeru i on, da to dobro funkcionira i naravno, po prvi puta se to događa i zasigurno ima nekakvih propusta i problemčića, ali neće godina propast školska i to je ono što je najvažnije ovog časa. Trenutno se najviše roditelji bune, na njima je velik teret. Da, pa možda je to i pozitivno da i roditelji moraju biti svjesni da njihovo dijete nije onog časa kad je krenulo u obrazovni sustav briga samo djelatnika obrazovnog sustava, nego je njihovo dijete i njihova briga cijelo njihova života, dok je punoljetno. Što se tiče hladnog pogona, da, normalno je, pogledajte sada i ove nove mjere, evo, koje sad će stupiti noćas, kada, sutra, ne znam, točno je nemoguće drugačije i funkcionirati i ja se nadam da je takav sustav obrazovanja u ovim situaciji, premda neposredni kontakt je uvijek neposredni kontakt, ali kada smo već na to prisiljeni, dobro da je vlada pripremila i takav koncept i mislim da smo jedna od rijetkih zemalja u Europi koji smo i to dočekali spremni. Hoće li biti ulaganja u obrazovni sustav od strane naše Splitsko-dalmatinske županije s obzirom da su škole prijavile svoje potrebe u veljači? Jeste li razmišljali o tome? Trenutno smo zaustavili javnu nabavu, moram biti iskren, da zaustavili smo javnu, imali smo u planu sve to što su škole prijavile, imali smo u planu 5 škola energetske obnove, imali smo u planu i sportsku dvoranu i u Dugom Ratu, pokrenuti sportsku dvoranu u Omišu, Šestanovcu, Visu, sve nas je to čekalo, ali trenutno smo zaustavili javnu nabavu kako bi vidjeli što će biti sa ovom situacijom i koliko ćemo moći raspolagati sa financijskim sredstvima. Čuli smo, dakle, i tijekom emisije ste kazali pripremate brojne mjere. Kako se građani mogu informirati i za turizam i za OPG-ove? Na koji način oni mogu doći do vas? Osobno više ne mogu ulaziti u Splitsko-dalmatinsku županiju. Objavljeno je na našim stranicama, službenim stranicama, ali na vratima Splitsko-dalmatinske županije kontakti telefona i mailovi, ne samo moji do župana, nego svih pročelnika i svih onih koji imaju kontakt s građanima u svom redovnom poslovanju, tako i tako mogu funkcionirati i mailom i kontaktima. Moram reći da naša informatička služba je osigurala za dobar dio djelatnika, oni koji su nužni u financiranju, poglavito
u financijama, u kadrovskoj službi, rad od kuće i sasvim normalno već 5 dana funkcionira gotovo cijeli odjel financija i gotovo cijeli odjel unutar kadrovske službe. To su one nužne, ali naravno i svi ostali zajednički poslova također, informatički odjel također financije funkcionira, odjel za pomorstvo i turizam također dobrim dijelom funkcionira radom od kuće i svi su oni dostupni za vrijeme radnog vremena i mailom i telefonom, svi pročelnici. Moguće, a što se tiče mjera, mi ćemo vjerojatno tijekom sljedećeg tjedna, da li će to biti utorak, srijeda, danas je bilo što teško predvidjeti s obzirom na ovu nastalu situaciju i nove okolnosti koje se događaju, ali planiramo negdje polovinu idućeg tjedna izići s tim mjerama i u javnost i naravno bit će zadužena osoba i za kontakt, ali i obavijest o svim mjerama će biti na službenim strancama Splitsko-dalmatinske županije. Dakle, jedan savjet građanima, ne izlazite svakako iz kuća, zovite telefonom. Ukoliko trebate bilo koji upravni odjel Splitsko-dalmatinske županije, telefon, mail dostupni su, dobit ćete sve informacije u okviru redovnog radnog vremena. Naravno, ponovit ću. Narednih 30 dana. Ponovit ću, svi mailovi i svi kontakt telefoni svih pročelnika Splitsko-dalmatinske županije jasno su vidljivi na stranicama Splitsko-dalmatinske županije. I za sve one koji su nam se možda tek sada uključili, dakle od sutra se zatvaraju tržnice, objekti na tržnicama, ali jedna nova mjera koja će, vjerujem, pogoditi brojne stanovnike, ne samo Splitsko-dalmatinske županije, nego cijele Hrvatske, svi oni koji su možda ovih dana planirali pobjeći, da tako kažemo, u vikendici ili negdje drugdje, neće moći, zabrane napuštanja mjesta prebivališta, još nam uvijek nije jasno što će to točno značiti. Međutim, ukoliko nas policija sutra zaustavi između gradova, znamo što nam je činiti, vratiti se svojoj kući i riskirati kaznu. Pa naravno, ja još ću jednom ponoviti. Poštovane sugrađanke, poštovani sugrađani, ovu sadašnju situaciju vezano za koronavirus ne mogu dobiti nikakvi stožari, nikakve institucije. Koliko god svi mi njima vjerovali, koliko god oni toliko truda i napora ulagali, ne samo oni, nego svi zdravstveni djelatnici, svi ljudi koji su uključeni u ovu borbu protiv ove pošasti, neće biti rezultata ako mi nećemo biti disciplinirani, ako se mi nećemo pridržavati tih uputa. To je ključ svih ovih problema koje sada imamo. Neću reći u potpunosti iskorijeniti, ali zasigurno drastično smanjiti ili usporiti kako bi na taj način dali daha zdravstvenom osoblju. Ma biti ću plastičan pa reći, nije sve jedno da li će na splitske Firule odjednom doći 200 ili 300 bolesnika ili će to dolaziti u narednih mjesec dana tih 200 ili 300 bolesnika. Nemojte dovoditi zdravstvene djelatnike u situaciju da moraju birati koga liječiti i koga ne liječiti. Zato, poštovane sugrađanke i sugrađani, još jednom apeliram, vodite računa o tome, vi ste tvorci života na ovim prostorima, sebe, svojih najbližih, svoga grada, svoje županije i hrvatskog naroda koji će na taj način prebroditi ovu krizu, jer je hrvatski narod kroz povijest se pokazao kao žilav narod i on će opstati i u ovoj situaciji samo uz našu osobnu samodisciplinu. Prodavonice prehrambene robe rade skraćeno. Nemamo još uvijek naputak da ne možemo svaki dan ići u njih. Ali da, bilo bi dobro da obavimo svoje potrebe, barem da idemo svako treći dan onda otprilike. Dakle, naputak je da najnovije od jutros da trgovine rade od 8 do 17. Tako će raditi i ljekarne na području Splitsko-dalmatinske županije. Osim ove što su dežurne dvije, one će raditi 24 sata. Preporuka je da iz obitelji jedna osoba opskrbljuje se potrebiti namirnicama. Bilo bi dobro da to radi upravo kako ste vi rekli, svako drugi ili treći dan, ono što je nužno. Ali kad već ideš u trgovinu, zovni, ako je netko u tvom susjedstvu stari, nemoćan, na telefon ili i njemu nešto potrebno. Učini to i radi svoje duše i radi svoje čiste savjeste, dragi prijatelju. Vidjeli smo i Crveni križ i brojne udruge, ali i po gradskim kotarevima su se ljudi dosta dobro organizirali, nude svoju pomoć za starije i nemoćne. Jako puno se ljudi organiziralo, no moram i ovdje reći da
Ja znam da je veliko srce u naših čovjeka i da svi žele. Nama se u stožer na tisuće ljudi javilo ovih dana da žele pomoći. No, međutim, to mora biti organizirano. Mora biti pod jednom kapom. Mora se znati sustav da ne bi došlo do anarhičnih situacija i da se ne bi preklapali u konačnici oko te velike želje za pripomoć najbližima. Zato postoji Crveni križ Splitsko-dalmatinske županije i 13 ispostava Crvenog križa na području Splitsko-dalmatinske županije. Svi oni koji to žele pomoći, volontirati, upravo ovih dana se radi registar, već sada ima registar od gotovo preko 300 ljudi koji su se prijavili za volontiranje, ali preko Crvenih križeva se radi registar za volontiranje i iz tog registra po potrebi, ovisno o sklonostima i mogućnostima pojedinaca volontera ćemo raspoređivati volontere, ali Crveni križ pod jednom kapom. Još je važno za kraj naglasiti, dakle, svi koji će od sutra ulaziti u autobuse vezano za gradske linije, dakle, morat će pokazati dozvolu stožera, ako sam dobro razumjela. Da, međutim, još nismo dobili propusnice iz nacionalnog stožera. Sutra ćemo ih dobiti tijekom dana u dogovoru danas sa direktorom prometa, gospodinom Mirom Delićem. Sutra će oni voziti po potrebi naravno djelatnike, objavljeno je u javnim medijima, svajdje je objavljeno na kojim linijama i kako. Stvoreno je 5 novih linija iz pravca Trogira, iz pravca Omiša, Sinja, Solina i jedna međugradska sa krajnjeg istoka na krajni zapad dio grada i oni će voziti samo zdravstvene djelatnike i one koji su u obvezi raditi i biti na radnom mjestu. I za kraj jedna poruka svima. A već sam rekao dovoljno poruka, izdržat će ovaj narod. Bilo je i gore. Bilo je i gore kroz povijest, ali evo nas tu već 1300 godina. Župane, hvala lijepa na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, čuli ste sve, dakle, od sutra nove mjere. Bilo bi lijepo i dobro da ih se pridržavate ukoliko ne želite biti sankcionirani. O svim detaljima možete se informirati u stožeru Splitsko-dalmatinske županije, u nacionalnom stožeru civilne zaštite, ali jednako tako u vašim gradovima i općinama. U svakom slučaju želim vam ugodan nastavak večeri. Laku noć.